Ja sam Maša Maletić, imam 12 godina. Trenutno se nalazimo u streljani Trnje. Ovdje smo iz razloga što ću vam pokazati kako to može biti zanimljivo streljaštvo. Ja treniram već 2 godine. Došla sam ovdje iz radoznalosti i na kraju mi se svidjelo i odlučila sam ostati i nastaviti trenirati. A sada ću vam pokazati kako držati pušku i osnovno. Znači za početak potrebno je pušku čvrsto staviti na rame, biti opušten, duboko udahnuti i puknuti. Bila sam na par natjecanja, na prvenstvu Hrvatske, na prvenstvu Zagreba i na prvenstvu Zagreba sam osvojila zlato i